S velikim uspjehom završeno je još jedno izdanje malonogometnog turnira KTC Bjelovarski Božić. Taj tradicionalni turnir već 38. put okupio je mnoge ljubitelje malog nogometa, a na ovom izdanju sudjelovalo je 36 momčadi, od toga 28 u seniorskoj i 8 u veteranskoj kategoriji. Do samog finala u kategoriji veterana stigle su momčadi VVV Kudumija HR te pizzerija Palermo Garešnica, koje su regularni dio finalne utakmice završile rezultatom 1-1, pa je pobjednik ovisio o boljem izvođenju sedmeraca. Tu se spretnijom pokazala momčad VVV Kudumija HR, koja je tako osvojila veteranski Bjelovarski Božić. U utakmici za treće mjesto kod seniora MNK Bjelovar Pan s visokih 6-0 svladao je favorizirani klub MM, koji se na kraju morao zadovoljiti četvrtim mjestom. U seniorskoj konkurenciji u finalu smo gledali dvoboj momčadi Domorada i desetke MNK Bjelovar. Utakmicu je bolje otvorila desetka, koja je povela preko Mateja Herenta. Gol za 2-0 bilo je djelo iskusnog Dragana Vaclaveka. Nadu za eventualni preokret Domorada donio je Marko Blagaj, koji je smanjio zaostatak na 2-1. Ipak sve dvojbe oko pobjednika otklonio je Matej Kraljević s goditkom u završnici utakmice. Nakon posljednjeg Sučevog zvižduka, zasluženo slavlje desetke MNK Bjelovar moglo je početi. Odličan osjećaj, turnir je bio vrhunski, nekoliko vrhunskih ekipa, ali mi smo pokazali klasu i mislim da smo zasluženo pobjedili. Sretni smo, klapa smo i normalno ovo nam svima puno znači, pogotovo za našu Garešnicu koja je mala i za desetku i nemam šta reći, odlično. Za moju momče to znači jako puno jer ove godine smo igrali već 4 finale, ovo nam je 4. finale, u 2 smo bili drugi nažalost, ali evo sad smo osvojili 2 za redom. Prekjučer smo osvojili Daruvar, danas smo osvojili Bjelovar i puno to znači za našu ekipu, stvarno smo sretni. Naravno da sam nesretan što smo izgubili u finalu, mislim da je finale bilo podjednako, ali eto sreća je pomazila drugu ekipu i izgubili smo. Bjelovarski Božić ima izniman značaj za grad i njegove građane, stoga ne čudi da su organizatori kao i čelni ljudi grada Bjelovara bili vrlo zadovoljni kako je proteklo 38. izdanje ovog tradicionalnog turnira. Kad bi uzeli sve parametre ovog blagdanskog božićnog turnira, možemo konstatirati da smo zaista svi zadovoljni. Organizatori, grad Bjelovar kao pokrovitelj, izdašni financijer, sportske ekipe, nogometni savez, suci, bjelovarska sportska javnost, sportaši, dakle svi koji su uključeni u organizaciju ovog turnira, koji su bili ovdje, su jako zadovoljni. Svake godine nešto naučimo novo, svake godine se trudimo da turnir bude što kvalitetniji i bolji. I zaista sam sretan što je ove godine jedan iznimno veliki broj ekipa došao izvana, dakle ne iz samog Bjelovara i okruženja, dakle 16 ekipa je došlo što iz Zagreba, što iz Koprivnice, što iz drugih gradova i to govori o kvaliteti turnira. Ovaj blagdanski božićno novogodišnji turnir je postao navika i potreba Bjelovarčana, sportske javnosti, građana Bjelovara, aktivnih sportaša, rekreativaca, sudaca, organizatora, dakle svih. Siguran sam da će i do godine ovaj turnir biti još kvalitetniji, još bolji, da će biti još više ekipa, jer zaista nema razloga da bude drugačije. Nagradni fond 38. KTC Bjelovarskog Božića iznosio je 34.700 kuna. Od toga je prvoplasiranima u seniorskoj konkurenciji pripalo 15.000 kuna, dok su pobjednici kod veterana kući otišli bogatiji za 3.000 kuna. Malonogometni turnir Garešnica 2017. bio je uvod u obilježavanje dana toga gradića u Bjelovarsko-Bilogorskoj županiji, koji je osim kao rodno mjesto Mister Morgana i Verobića poznati kao živo nogometno središte. Na području grada Garešnice, naime, na oko 10.500 stanovnika, aktivno je 11 nogometnih klubova u kojima je registrirano 450 igrača u svim uzrasnim kategorijama. U organizaciji veterana nogometnog kluba Garić Garešnica natjecanje je okupilo 14 seniorskih momčadi i još 6 u konkurenciji veterana sa završnicom u nedjelju 15. siječnja u njihovoj novoj sportskoj dvorani.
Kao i uvijek kada nogomet procvjeta u nekoj sredini, i ovdje je dobivena podrška iz čelništva grada. Donedavni gradonačelnik i aktualni državni tajnik u Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova EU Velimir Žunac ujedno je bivši malonogometaš s čak 263 dana gola u prvoj hrvatskoj malonogometnoj ligi od 92. do 2000. od čega je do 99. igrao za lokalni MNŠK Desetka kad je klub bio prvoligaš. Danas kao pasionirani ljubitelj nogometa, oživljavanjem ovoga turnira nakon nekoliko godina pauze, želi svojoj Garešnici vratiti mjesto na malonogometnoj karti Hrvatske. Mi smo imali jednu generaciju koja je, rekao bih to tako, igrala jako dobro u 90. godinama. Ta tradicija se nastavila i nakon toga, iako nemamo kluba koji se natječe u prvoj ili drugoj hrvatskoj malonogometnoj ligi, ali evo, ta povijest, odnosno sad je to sadašnje, se ponavlja i imamo zaista generaciju koja je ponovo jako dobra, igra po svim turnirima u krugu od 100 km, dakle do kutije Šibica, dakle najpoznatijih turnira u Hrvatskoj. A meni je drago jer sam ipak ja njih učio na neki način, uz mene su oni stasali i naučili, i ne samo uz mene, nego uz ostale dečke koje su igrali u to vrijeme, tako da mi je drago što ih vidim danas i u svim tim finalima i osvajaju turnire i veseli me to. Pobjednik u konkurenciji seniora je domaća ekipa Minipaka koja je u finalu nakon 0-0 u regularnom vremenu poslije izvođenja sedmeraca svladala goste iz MNK Bjelovar rezultatom 3-2. Htio bih reći da smo od 6 turnira ove godine gdje smo nastupali, 4 osvojili, 2 smo bili u finalu. I tako da za ljude koji nas ne poznaju, mi smo na ovim prostorima najbolja ekipa. I evo, čestim dječkima, stvarno ove godine mora biti sreće da se osvoji turnir, a ove godine je bilo i sreće i kvalitete normalno i mislim da i danas zaslužena pobjeda bila. Mada da smo ranije zabili gol, drugčije bi utakmica se otvorila, ali evo na penale je slađe možda. Evo, do kraja je bilo dosta zanimljivo, nadam se za sve ovoga gledatelje. Tvrdo, pa evo, šta reći, hvala Bogu, nakon, evo, mislim 13 godina, ako se ne varam, 2004. zadnji turnir u Garešnici, konačno, nadam se, tradicija na prave staze iz početka. Sve skupa, nadam se da je zadovoljilo što se tiče gledatelja, što se tiče organizacije, mislim da je bilo na ovoga visokom nivou. Ha, šta reći drugo ovoga nego vidimo se do godine, nadam se još bolje organizacije, više ekipa i naravno boljem nogometu. Treća je Zdenka 91. iz Velikih Zdenaca, koja je u susretu za treće mjesto bila bolja od Sonje iz Kutine sa 7-2. Najbolji seniorski igrač je Dragan Vaclavek iz Minipaka, najstrijelac Valentino Jirasek iz Šume Šugić, a vratar Minipakov Hrvoje Zdeler. U kategoriji veterana treća je garešnička ekipa Cafe Bara Kalimero, koja je do bronce došla nakon 5-1 protiv Pekarne Jagić iz Vrbovačke Dubrave. A prvak među veteranima je momčad Mak iz Kutine, koja je u finalu pobijedila pizzeriju Palermo iz Garešnice s 2-1. Među njima je najbolji igrač i ujedno strijelac Danko Cerovečki iz Maka, a ponajbolji vratar Mihael Keković iz pizzerije Palermo. Vrlo sam zadovoljan današnjim igrom na mojih dečaka. Igrali smo fenomenalno, s obzirom da smo juče osvojili turnir u Novskoj, bili smo malo na fešti, malo umorni. Međutim, to ipak je malo utjecalo na igru od početka. Kasnije smo naišli, hvala Bogu, zabili 2 gola i preokrenuli rezultat u našu korist. Vrlo smo sretni za 2 dana, 2 prva mjesta. Hvala lijepo. Naravno da smo sretni, sve pet, mislim, utakmica prava, muška, čvrsta, pravo finale, dve najbolje ekipe. Mislim da realno po nogometu je moglo biti seniorsko finale. Tako da sve pet, presretni smo i evo nam je drugi turnir u nizu. Jučer smo osvojili u Novskoj, isto sličan turnir i prezadovoljni smo, presretni i to je to. Prikazanim nogometom i zanimanjem gledatelja zadovoljan je i organizator turnira koji na godinu obećaje još veće sportsko događanje. Kao organizatori mislim da moramo biti zadovoljni. Evo, pokrećemo nešto što je bila tradicija u Garešnici, poznatoj malo nogometnoj sredini, najboljoj u našoj županiji. Tako da mislim da je ovo pravi potez sa odazivom ekipa i u veteranskoj 6 i u seniorskoj 14. Za prvi puta moramo biti zadovoljni. Mi ćemo se potruditi da do godine bude više i u svakom slučaju nećemo odustati, želimo da to ponovo postane tradicija. Mi smo zadovoljni cjelokupnim turnirom, organizacijom, mislim da je sve bilo u redu. Sa posjećenošću, stvarno, evo, publike je bilo stvarno dosta cijelo vrijeme turnira, od skupina pa kasnije do knockout sistema pa evo i na finalnom danu. Mislim da je
uspjeh ovog turnira, da smo se ponovo okupili na malonogometnim terenima i to je ono što garešnička publika voli, jer kao što rekoh, evo, Desetka je nekada igrala prvu malonogometnu ligu, tako da imamo i itekako razloga da taj mali nogomet ponovo živi kod nas u našem gradu. Završeno je jubilarno 25. izdanje HVIDRA-inog malonogometnog turnira. Na tom tradicionalnom velikogoričkom turniru 46 seniorskih i 18 veteranskih momčadi borilo se za titulu najboljih, što je bila veća brojka nego prošle godine. Sjajnu završnicu seniorske kategorije odigrale su momčadi Team Kabel i LB Unika. Iako su dečki iz LB-a poveli preko Martinca u 6. minuti utakmice, u nastavku susreta Team Kabel se probudio i ubacio u višu brzinu. Golovima Aralice i Tolića stižu do preokreta i konačnog rezultata od 2-1. Momčad Team Kabela tako se okitila zlatnom medaljom na ovogodišnjem velikogoričkom turniru, a postali su i bogatiji za 25.000 kuna. U utakmici za treće mjesto Gradus je s minimalnim rezultatom 1-0 porazio klub Velika Gorica 100. Za najboljeg igrača 25. HVIDRA-inog kupa izabran je Mario Jukić iz LB Unike, dok je najboljim vratarem proglašen Alan Hadžiselimović iz pobjedničke momčadi. To je jednostavno nagrada cijele ekipe. Igrali smo cijeli turnir vrhunski i tu ja niskočio pojedinac, to sam ovaj put bio ja. I eto, zahvalio bih se dečkima. Od početka smo igrali kako smo se dogovorili, bilo je malo problema, ali posle smo se posložili i jednostavno sve išlo svojim tokom. Hvala lijepo organizatorima i svima da se zahvalim. Mojim dečkima na borbi, čestitam protivničkoj ekipi na pobjedi, idemo dalje. Šteta, drugo mjesto, ali eto, nadali smo se prvom, ali šta je tu je. Idemo dalje, turniri traju i dalje, pa se nadamo da će biti negdje bolje. Nagradu za fair play primio je Daniel Gorenc, dobri duh velikogoričkog sporta, koji je na turnir prijavio čak dvije momčadi. Malo smo žalosni, ispali smo od, ajmo reći, ovoga lošeg protivnika. Žal je velika, ali šta je tu je. Znači, evo, dobili smo ovu nagradu i hvala organizatorima što su nas ovoga prepoznali u tom kontekstu. Treba pomagati ovoga tim mladim, znači dečkima, da ih maknemo s ulice, da ih maknemo ovoga iz, znači, tih kafića, od kompjutera, što je jako bitno. Neka se mladi druže na sportskim natjecanjima. U veteranskoj kategoriji do finala su stigle momčadi Dental Centar Grzela 3D Lab Pizzeria Mozzarella te Cafe Bar Kova Heda Autodijelovi. Rezultatom 5-1 do naslova je stigao sastav Dental Centra Grzela. Za pobjedu su bili zaslužni Šimić i Ferenčak, koji su zabili po dva pogotka, te Jovanovski, koji je jednom zatresao protivničku mrežu. Jedini pogodak za Kovu postigao je Darko Perić iz slobodnog udarca. Za najboljeg igrača turnira u veteranskoj kategoriji izabran je Tomislav Kovačić iz Kove, dok je najbolji vratar bio Željko Bašić iz Dental Centra Grzele. Fali su nam neki igrači u polufinale i finale, izrazito nam je falio Jerko Leko, puno bi nam pomogao ovoj utakmici, ali evo, velim dečkima čestitam na fair i korektnoj borbi i pobjedi. Evo, mi smo jako dobar uspjeh napravili, s obzirom da smo igrali veteranski i neki smo igrali seniore još paralelno i krpali smo se kako smo mogli, evo, i to je to. Teška utakmica, protivnik jak, ali mi smo od početka turnira, znači, bili uvjerljivi, jednostavno, znači, ovo je bilo normalno da uzeti. Bez dobre obrane, bez dobre ekipe ja bi bio ništa, tako da sve čestitke ekipi i apsolutno su to njihove zahvale. Na velikogoričkom turniru uvedena je konkurencija Prstića i Limača. Ta činjenica posebno veseli predsjednika HVIDRA-e Velike Gorice, gospodina Matu Ćorića, ujedno i jednog od organizatora ovog turnira. Oni su nam najveća vrijednost, ono što se kaže. Ipak smo mi braniteljska populacija, invalidska, koja je sve starija i starija. Mi želimo da ta djeca odrastaju uz ovaj turnir i da oni budu naši nasljednici, da se on nikada ne ugasi i da živi vječno. A gospodin Ćorić dao je i svoje viđenje na samom kraju 25. izdanja tog velikogoričkog turnira. Mogu reći da smo izuzetno zadovoljni, jer smo jako puno poradili na organizaciji, što je se vidjelo kroz sami tijek turnira, nije bilo nikakvih problema niti u odigravanju niti jedne utakmice, što je apsolutno do sad nikada se nije dogodilo. To možemo zahvaliti i našim vanjskim suradnicima, prvenstveno gospodinu Nesvanulici, kao jednom stručnjaku nogometnom, jeli, i našem invalidu, 100% invalidu, gospodinu Topiću, a i svim kolegama koji su sudjelovali u realizaciji ovoga turnira. Za sljedeće izdanje HVIDRA Kupa organizatori najavljaju još nekoliko noviteta, a nadaju se i još većem broju prijavljenih momčadi.
Nakon gotovo mjesec dana natjecanja završena je 9. Pan Zimska liga u Koprivnici. Do sada najbrojnije izdanje po broju momčadi pružilo je prave malonogometne spektakle koji su se odigrali u konkurenciji seniora, mlađih i starijih pionira te veterana. Do samog finala u seniorskoj kategoriji tog malonogometnog turnira stigle su ekipe ASO Ponos iz Krapine te Sesvetski klub MM. A finalisti su nam u završnici priredili sjajnu utakmicu kakva i doliči jednom takvom ogledu. Iako obilna kvalitetom i akcijama s jedne i druge strane, u utakmici punih 35 minuta nije bilo pogodaka. 5 minuta prije kraja susreta sjajnim golom Marića Sesvećani dolaze u vodstvo. No za ASO Ponos 3 minute prije kraja izjednačuje Šlogar. Utakmicu je u završnici riješio Mlinarić koji je zabio za 2-1 i veliko slavlje kluba MM iz Sesveta. No Sesvećani možda i ne bi osvojili naslov da nije bilo njihova golmana Domagoja Iveljića, koji je proglašen i najboljim vratarom turnira. Za najboljeg igrača izabran je Daniel Vincelj iz ASO Ponos Krapine. Odlična utakmica, tvrdo, kao i uvijek na početku. Malo smo gledali kako su oni, kakvi smo mi. I odlično, na kraju su i gledatelji vjerojatno zadovoljni i sve. Tako da super utakmica, super atmosfera. Prvi put smo tu, stvarno smo zadivljeni publikom, ambijentom, svaka čast i sucima, organizatorima. Bili smo u nekom dijelu utakmice bolji od njih, što je normalno jer su poveli pa smo morali mi malo stisnuti, ne? Lopta nije htjela ući u gol, nažalost njima su ove šanse ušle, a ostaje žal naravno za pobjedom, ali nadamo se sljedeće godine možda do prvog mjesta da dođemo. Najviše pogodaka na turniru kod seniora je zabio Čiril Guja iz pobjedničkog kluba MM, te je tako proglašen najboljim strijelcem Pan Zimske lige. Želio bih se zahvaliti cijeloj svojoj ekipi pod brojem što smo osvojili prvo mjesto i što su meni doprinijeli da budem najbolji strijelac u ovom turniru. Igrali smo sa 5-6 igrača cijeli turnir, neki su se ozljeđivali, neki bolest, virus i ovo ono. I mislim da smo zasluženo ovo osvojili sa koliko igrača smo dolazili na turnir. No od samih početaka Koprivničke zimske lige važan dio natjecanja je i pionirski dio. Kod mlađih pionira u završnicu su se plasirali osnovna škola Antun Nemčić Gostovinski 1 i nogometni klub Graničar Đurđevac 1, Podravski Kraljevi i osnovna škola Braća Radić 2, a najboljima se pokazala ekipa škole Braće Radić koja je odnijela prvo mjesto. Kod starijih pionira završnicu su izborili školsko-sportsko društvo Iskra, osnovna škola Koprivnički Ivanec, osnovna škola Braća Radić 2, nogometni klub Slaven Belupo 1 i osnovna škola Braća Radić 1. A pobjednički pehar također je odnijela momčad iz osnovne škole Braće Radić. Ja bih samo naglasio da je ovo izuzetna suradnja kluba Slaven Belupa i škola, jer u principu to su djeca koja treniraju u klubu, ali su ipak u mojoj školi najbolji. I zato su osvojili prva mjesta u mlađoj uzrastnoj kategoriji i u starijoj. S obzirom da smo bili godinu dana mlađi od svih, to je izvanredan rezultat i stvarno svaka pohvala dečkima na trudu, zalaganju i borbi. Organizacija turnira je na visokom nivou kao i svake godine do sad. Što se tiče moje ekipe, jako sam zadovoljan način na koji su odigrali. Samim time što su bili mlađi godinu dana od svih, osvojili smo 3. mjesto i velim, jako sam zadovoljan s prikazanim. Općenito zadovoljan sam s plasmanom, premda je kod nas dosta bilo i sreće. Imali smo dosta sreće u ovim knockout sistemu. Za turnirom smo zadovoljni, svake godine dovoljno posjećujemo. Inače, to je turnir kojim se mi prisjećamo naše kolege koji je radio u našoj školi gdje sada ja radim. Veterani su se natjecali u dvije kategorije. U novoj amaterskoj kategoriji, nazvanoj Veterani Komfort, pobjedu je odnijela momčad Tip Top Muvil iz susjedne Mađarske. Dok je kod veterana profesionalaca naslov osvojio Cafe Bar Lup, predvođen iskusnim igračima malog nogometa iz Zagreba. Na samom kraju pitali smo i organizatore o dojmovima s ovogodišnjeg izdanja turnira. Ovaj zadnji danas je, kad sve prođe u najboljem redu i kad su tak dobre utakmice, daje nam još jednu određenu snagu i mislim da je turnir specifičan kvalitetno po tome jer dolaze ekipe iz različitih krajeva. Imamo puno različitih ekipa, mentaliteta i svaka utakmica je drukčija na neki svoj način. Koprivnička zimska liga ima jedan od najvećih nagradnih fondova, a iznosi više od 80.000 kuna. Ne preostaje nam drugo nego pričekati iduće jubilarno 10. izdanje Pan Zimske lige koja prema najavama organizatora sprema mnoga iznenađenja.
Najposjećeniji, najpopularniji, najatraktivniji, najveći i najstariji krilatica je malonogometnog turnira u Karlovcu koju domaćini s ponosom ističu pri spomenu svoje sportske manifestacije. Osim među žiteljima grada na četiri rijeke, ovo natjecanje iznimno je cijenjeno kod generacija koje nogomet prate od sredine prošlog stoljeća i začetaka tog sporta u Karlovcu. Procvat je doživljen s izgradnjom školske sportske dvorane i prvih službenih utakmica u siječnju 1968. godine, što se smatra službenim početkom održavanja turnira. Od tada do danas svake zime grad živi u znaku malog nogometa, a kroz Karlovačku sportsku dvoranu prodefilirale su mnogobrojne domaće i internacionalne momčadi kao i vrhunski igrači velikog i malog nogometa. Oni na ovaj turnir vole doći zbog njegove specifičnosti. Igra se s mantinelama i većim golovima, što igri daje na dinamičnosti i atraktivnosti. Možemo reći kako je ovogodišnje 48. izdanje turnira bilo malo nogometni hakl s najduljom tradicijom u našoj državi. Karlovac ima bogatu i dugotrajnu povijest što se tiče malog nogometa i otkad je ova dvorana napravljena, to je od 1967. godine počeli su odigravati turniri. Prvi je odigran u siječnju 1968. godine i od onda se nastavila ta tradicija odigravanja malonogometnih turnira. Na početku su sudjelovali uglavnom klubovi lokalnog karaktera što se tiče, no međutim vremenom se to širilo. U tri tjedna trajanja na turniru koji je počeo 27. prosinca zaigralo je 130 ekipa, odnosno oko 1500 igrača. Posljednjeg dana održavanja 20. siječnja dobili smo pobjednike u konkurenciji seniora i veterana. Seniorski prvak je trgovina Fresh Goli Vrh koja je u finalu svladala momčad Slunja s 4-2. Naravno smo sretni, osvojili smo to prvo mjesto. Ipak uz sve i ove probleme sa snijegom, sa putovanjima, sa kašnjenjima, zadovoljni smo sa osvojenim mjestom. Da napomenem, da se zahvalim svim igračima, vodstvu kluba, ove 20 godina postojanja kluba, 104. pehar što smo uspjeli osvojiti, mislim da je to ipak impresivna brojka za takav jedan mali klub. Jako sam zadovoljan, to je rezultat iznad naših očekivanja, jer mi smo nogometni klub amaterski, prve županijske lige. Stoga na ovakvom turniru u principu nemamo što tražiti, ali kvalificirali smo se preko turnira registriranih klubova. To je turnir koji je recimo neki kvalifikacijski za ovo. Tako da, ne znam, stvarno, evo, nije stvarno iskreno, evo, ne mogu vjerovati. Među veteranima najbolji je autoklub Siget Hotel Galerija, koji je do pobjede došao s goditkom u pretposljednjoj minuti susreta s IP-om Zagreb. Nakon dugo godina igranja na velikom nogometu i osvajanje 6 titula prvaka Hrvatske, 7 titula prvaka Zagreba, ZNS-a, danas smo uspjeli osvojiti jedan turnir, respektabilni turnir u malom nogometu. I zahvaljujem svim svojim igračima, zahvaljujem organizatoru, Nogometnom savezu Karlovca i svima koji su tu su organizatori bili. Jer je na vrhunskom nivou se igralo i mislim da je ovo druga mala kutija šibica. A šta reći, utakmica u egalu, jedna naša greška je odlučila, protivnik izvrstan. Na kraju je pobjedila bolja momčad, nemam šta za reći, evo. Nismo iskoristili svoji par šansi i desilo nam se to što desilo. Iz jedne naše greške zabili su gol, nismo se uspjeli vratiti i zasluženo su osvojili prvo mjesto na turniru, klub Siget. Pobjednice kod žena su Mucica iz Karlovca, a kod mladeži je u sve tri kategorije, kod mlađih pionira Limača i Karlića, triumfirao Karlovac 1919. U turniru klubova Nogometnog saveza Karlovačke županije pobjedu je odnio Ilovac, kafebar Mali princ. S posljednjim utakmicama na ovogodišnjem izdanju organizatori su bili vidno umorni, ali i očito zadovoljni. Jedno 4 tjedna smo ovdje, praktički svaki dan u dvorani. Evo vidite sami, ima puno utakmica, puno događanja, puno obaveza naravno. Svakodnevno smo praktički mi od jutra, pogotovo onim prvim danima, bili u obavezama, imali smo puno turnira, znači od glavnog seniorskog, veterani, ženski dio turnira, imali smo tri turnira mladeži, sve to trebalo normalno organizirati, uklopiti u svu satnicu onu koju smo planirali. Godinama svi vrlo rado dolaze na ovaj turnir, prate, on traje
tri tjedna, otprilike tako, znači početkom godine počinje kad završavaju svi ovi veći turniri, znači tipa u Zagrebu Kutija Šibica i svi oni u okolici Zagreba, je i vrlo rado zagrebačke momčadi dolaze na ovaj turnir. Ove godine se poklopilo da se negdje oko, bilo je 20-ak veteranskih momčadi, oko 50-ak seniorskih momčadi, i uz sve ono što Nogometni savez kao organizator je priredio, utakmice mlađih kategorija i svega ostalog, mislim da ovom gradu jako puno znači jer dolazi puno ljudi, naših sportskih prijatelja već godinama. Najzabavniji dio ovoga natjecanja bila je revijalna utakmica veterana Nogometnog saveza Karlovačke županije i reprezentacije svećenika Hrvatske. Iako je bila bez rezultatskog značaja, dečki su se dobro oznojili na parketu, a zatim iskoristili priliku i uputili poziv ljubiteljima nogometa da dođu u Vukovar od 20. do 23. veljače, gdje će se odigravati 11. Evropsko prvenstvo u malom nogometu za svećenike. Mi smo ove godine domaćin u Vukovaru, to je 11. po redu Evropsko prvenstvo koje se organizira. Mi smo sada već po drugi puta domaćini. Prvi puta bili smo 2006. godine u Zagrebu i u Križevcima. Evo, to sam već spomenuo, onda smo bili zlatni. Kada smo dobili domaćinstvo ovoga prvenstva, evo, onda je bilo dvojbi, da li ići u Dalmaciju ili negdje drugdje, budući da smo u Zagrebu i Križevcima bili. Ali ona je nekako samo po sebi se javila ta ideja da bi bilo krasno otići na istok Lijepe naše, posjetiti Vukovar i dati značaj malo tom gradu. Thank you.